U Zaboku je danas predstavljena akcija izložba nastala na inicijativu Doma za žrtve nasilja u obitelji Novi početak i uz podršku Krapinsko-zagorske županije. Putem akcije želi se ojačati osviještenost građana o prisutnosti nasilja nad ženama, ali i obiteljskog nasilja općenito. Evo, mi danas ovdje u Zaboku pokazujemo svoju upornost onoga što smo najavili, a to je da ćemo kroz sve gradove i sve općine Krapinsko-zagorske županije proći sa tom izložbom sa jasnim ciljem i jasnom porukom. Poruka je da je svaki oblik nasilja za nas neprihvatljiv. Ovdje govorimo o nasilju nad ženama. I poruka da svaki onaj tko će učiniti nasilje nad ženom, bez obzira tko je, kako se zove, kojim poslom se bavi, da će biti kažnjen. Kao što je bilo najavljeno, izložba teži gostovati u svim gradovima i općinama Krapinsko-zagorske županije, pa je tako došla i na petu lokaciju, grad Zabok. Nakon Krapine, Donje Stubice, Zlatara i Oroslavlja, ovdje u Zaboku građani i građanke imat će priliku zastati pored tabli, informirati se, ali i osvijestiti o tome da je nasilje zaista potpuno neprihvatljiva kategorija u našem društvu. Drago mi je da je ova prezentacija, ova izložba, ove poruke da su od danas u gradu Zaboku i da zaista, kao što je rekla zamjenica župana, pokušamo još više senzibilizirati ukupnu zajednicu, sve nas, prema problemu nasilja prema ženama. Poruke ispisane na tablama sele se iz grada u grad, s lokacije na lokaciju, kako bi se što veći broj građana informirao i educirao, ali ono najvažnije, pružio podršku žrtvama obiteljskog nasilja. To je akcija kojim na 11 ploča žrtve nasilja u obitelji ispisuju svoje poruke koje su namijenjene njihovim počiniteljima, drugim žrtvama nasilja, ali i svima nama. Stoga podrška ovakvim aktivnostima, podrška svemu što se čini i od strane županije, ali ponavljam, potrebna je i aktivnost društvene zajednice, kompletne u državi, kao i tijela državnih organa i ministarstava, da se krene u aktivnosti koje su se pokazalo u nekim drugim zemljama. Ne treba otkrivati toplu vodu, treba kopirati, primijeniti dobre primjere takve prakse borbe protiv nasilja prema ženama, kao i među djecom, među maloljetnicima. Potrebu za ovakvim, ali i sličnim akcijama dokazuje i tužna statistika koja govori kako je u prošloj godini u Hrvatskoj 14 žena izgubilo život zbog obiteljskog nasilja.